Hvaljen Isus i Marija. Evo, iako vrlo često imam prigodu govoriti o bolnici u Bistri i svjedočiti o radu u Bistri, danas mi je prvi put ukazana čast da to radim s oltara. Time je moja odgovornost prema vama i prema mojim štićenicima i mojim kolegama djelatnicima znatno veća, pa sam si ja tu par stvari bio slobodan skicirati, da baš napamet ne. I da me misli ne ponesu, jer smo ipak ograničeni vremenski. Tema našeg današnjeg predavanja je u nadi protiv svake nade biti s osobama, biti uz osobe s invaliditetom. Ja sam nastojao ovo svjedočanstvo, zapravo više nego razmatranje, podijeliti u neke 3 kratke točke. U prvoj točki bih vam htio samo reći nekoliko bitnih stvari za našu bolnicu. U drugoj točki i ona mi je zapravo nekako najbitnija, je ono na koji način mi kao djelatnici pitamo svaki dan sebe i svaki dan sebi moramo pružiti taj odgovor kakvog smisla zapravo ima postojanje jednog kronično bolesnog djeteta ili djeteta koje leži u komi, i to svaki dan iznova sebi moramo odgovoriti. I u trećem dijelu ima par općih pitanja čisto iz moje prakse u razgovoru s roditeljima, da vidite koje su to stvari koje zapravo oni kao sebi postavljaju i kao problem i kao pitanje. Pa krenimo onda redom. Evo, bolnica u Bistri smještena je na obroncima Medvednice u mjestu Gornja Bistra. Službeni naziv je Specijalna bolnica za kronične bolesti dječje dobi. Smješteni smo u dvorcu obitelji Oršić. To je jedan potpuno neprikladan prostor za ono što mi tamo radimo. Vrlo izazovan i zahtjevan. Zahtjevan ljeti za hlađenje, zimi za grijanje, a tehnički kroz cijelu godinu za održavanje. To je barokni dvorac iz 18. stoljeća. Neki možda od vas koji su u zdravstvu, vrlo je zahtjevan i za suzbijanje bolničkih infekcija, za dezinfekcije i sve ostalo što mi tamo radimo. Dakako, uz liječnike zapošljavamo i sve druge struke, sve druge stručnjake jer nastojimo objediniti kompletan razvoj ljudske osobe. Ne samo zdravstveni, nego i socijalni, emotivni, kognitivni, pa tako zapošljavamo uz liječnike i radne terapeute, psihologe, fizioterapeute, edukacijske rehabilitatore itd. A da bi sve to moglo štimati, normalno da imamo i nemedicinsku službu, tehničare, spremačice, kuhare i sve ono što jedan mali grad u sebi zapravo ima. A da bi to još bolje funkcioniralo, pomažu nam i naši volonteri. Posebno me veseli što lica nekih i ovdje vidim večeras među vama, pa ih pozdravljam od srca. Mi skrbimo o 100-tinjak djece trenutno, od različitih dobi, od svega par dana do 30 godina čak možemo reći, a oni boluju od različitih neuroloških, genetskih i drugih bolesti, u što ja stvarno večeras ne bih ulazio, više bi se usmjerio na ovaj jedan drugi pogled. Jedina smo takva zdravstvena ustanova u Hrvatskoj i imamo djecu iz cijele Hrvatske. Postoji doduše veći broj socijalnih ustanova, a naš specifikum je u tome što prema liječničkim preporukama i prognozama našoj djeci je potreban 24-satni zdravstveni i medicinski nadzor. Iako mi jesmo bolnica, nekako su naša nastojanja više usmjerena na to da stvorimo i održimo toplinu doma, jer je to većini naše djece zapravo jedini dom koji će upoznati tijekom života.
jer su, kao što sam rekao, obzirom da smo jedini u Hrvatskoj takvi, i radi različitih udaljenosti i ekonomsko-socijalnih prilika u obitelji, većina naše djece realno gledano napuštena od biološke obitelji. Vrlo su rijetki zapravo slučajevi gdje djeca odlaze u neku udomiteljsku ili drugu obitelj. Bolnica u Bistri ima jedan svoj pedagoški, odnosno odgojni karakter i ulogu. Zapravo uči nas jednoj zahvalnosti, uči nas promatrati čovjeka općenito, mijenja pogled na čovjeka. S različitim grupama ja se susrećem gotovo svakodnevno. Tu se radi o lokalnim vrtićima, lokalnim školama, različitim studentima, volonterima, donatorima i tako dalje. I ono što mi je uvijek bitno je promijeniti pogled na bolesno dijete. Ne obratiti pažnju na ono što prvo upada u oči, a to je dijagnoza. To je ograničenje. To je spriječenost za nešto. Nije to uvijek tako lako, jer zapravo dijagnoza je uvijek nešto što prvo vidimo. Neki nedostatak, nešto negativno. I uvijek nastojim skrenuti pozornost da ljudi pokušaju, posjetitelji naši, u tom djetetu vidjeti nešto više, nešto što je možda skriveno. Bistra nas također uči da na neki način usporimo, da zastanemo, da pitamo sebe koja je to moja dijagnoza. Jer koji je moj nedostatak? Jer mi danas živimo zapravo u svijetu lažne savršenosti. Čitav život posvećujemo tome da budemo lijepi, da budemo zdravi, da pazimo što jedemo, da pazimo što pijemo, kako izgledamo, kako se oblačimo i sve nebitne stvari. I unatoč toj našoj savršenosti, statistički gledano, prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, kontinuirani je porast broja depresija, anksioznosti i ostalih problema naše psihe s kojima se mi tek učimo živjeti. Evo, imali smo i sada i epidemiju nedavno, pa smo to mogli i nekako iskusiti. Zapravo, mi cjelokupnog čovjeka promatramo kroz prizmu njegovog doprinosa, njegovih mogućnosti. Promatramo ga i kažemo čovjek vrijedi onoliko koliko doprinosi društvu u kojem živi. Na ovaj način mi zapravo svodimo čovjeka na običnu mehaniku. I pazite sad ovo, recimo, evo, jedan savršen obrtnik, majstor svog zanata, na primjer, ne zna lijepo crtati. Ili, recimo, neki vrhunski znanstvenik ima vrlo neuredan rukopis. Pa nisu li i to naše dijagnoze, naše ograničenosti, naše nesavršenosti, da ne ulazimo ovdje u neke dublje nedostatke? Ukoliko smo zapravo zagledani samo na ovo negativno u čovjeku, onda gubimo osobnu čovjekovu dragocjenost, a to je ono što mi u Bistri zapravo želimo njegovati. Biti invalid nije neki nedostatak. To ne znači nešto ne imati, nego biti nešto ono što jesi, zapravo ostvariti se u svojoj originalnosti. Invaliditet nije nedostatak, nego čovjekovo stanje u kojem osoba živi na nešto drugačiji način od mene. I ako tako gledamo na invalidnost, možemo se malo i lingvistički poigrati pa reći da invaliditet postaje individualitet. Jer kada bismo svi zapravo bili savršeni, mogli bismo bilo koju jedinku društva iščupati i zamijeniti s drugom jedinkom društva i niko ne bi primijetio nikakvu razliku. Svijet bi bio savršen i dalje i bogatstvo naše i čovječanstva zapravo, koliko
krije se u talentima, toliko se zapravo krije i u nekim našim slabostima, u nekim našim ograničenjima. Naši posjetitelji često koji dolaze i volonteri često dvorac vezuju uz prinčeve i princeze. Pa kod nas zapravo i žive pravi prinčevi i princeze, ali oni istinski, ne oni u krinolinama koje gledamo na televiziji. Imamo mi i takvih, ali to za fašnik. A sad ovako inače kroz godinu, obično oni su duhovni prinčevi i princeze, odnosno u sebi kriju onu istinsku, duhovnu, čistu ljepotu. I da sad ovdje zaključim ovaj prvi dio, možda ću vam najbolje pročitati svjedočanstva nekih naših volontera o osobama, o svojim iskustvima u Bistri, o svom volonterskom zapravo iskustvu i doživljaju naše djece. Imam 3 kratka svjedočanstva pa ću vam to pročitati. Evo prvo. Želim svoje slobodno vrijeme i pažnju pokloniti djeci za koju mislim da im je najpotrebnije. Svjestan sam težine situacije u kojoj se ova djeca nalaze i nadam se da ću kroz svoj doprinos i nova iskustva i sam postati bolja osoba. Evo drugo. Želja mi je pomoći djeci da dožive da su važna i vrijedna i da postoji smisao njihovog postojanja. Oni u meni oživljavaju zahvalnost za sve one najmanje stvari koje imam, na koje sam nekako navikao i koje više gotovo i ne primjećujem u svakodnevnom životu. I treće koje obuhvaća nekako sve, volontiranje u ovoj bolnici mi pokazuje da svaki dan ima smisla, da nikad nema razloga za predaju. Ovdje upoznajem ljubav, neku posebnu snagu i toplinu. U snazi ovih malenih krhkih bića trebali bismo svi pronaći snagu za svaki novi radni dan, za svako novo jutro, za svaki ispit, svaki novi teški ponedjeljak, svaki razgovor za posao, svaku brigu, snagu za nasmijati se bez obzira na naporan dan. Ovdje žive borci koji u sebi baštine toliku hrabrost i volju za životom, koji su i sami veći od života. Evo, mislim da nakon ovih nekoliko volonterskih svjedočanstava bilo bi suvišno postavljati pitanje smisla postojanja. Nekako je svima jednako jedna rečenica koju ću malo parafrazirati, ali je uglavnom takva, na taj način. Dakle, većina volontera kad ih pitate za neku motivaciju i za povratno iskustvo, kaže kako su pri dolasku u Bistru mislili da će oni nešto dati i da će oni nekome nešto pomoći. Ali na odlasku iz Bistre postaju svjesni da su oni ti koji su profitirali i dobili više nego što su dali. U svojem poslu, evo sad ćemo preći na ovu drugu točku, često imam priliku komunicirati s roditeljima bolesne djece. U velikom broju slučajeva oni ne traže nikakvu utjehu, oni jednostavno žele podijeliti neki svoj realan problem. Oni iznose, dakle, različita pitanja, svoje strahove, to su realni strahovi koji proizlaze iz roditeljske ljubavi. Nisu usmjereni na njih, nego upravo na drugoga. Oni pitaju što će biti s mojim djetetom danas sutra kad mene kao roditelja više ne bude. Mogu li imati povjerenje u sustav? Ili kako da pronađem nadu tamo gdje je nema, tamo gdje nada u izlječenje gotovo ne postoji. Uistinu, ukoliko gledamo dijagnozu na ovoj tjelesnosti, na bolesnoj tjelesnosti, tu nema nikakvog mjesta za nadu. Nadu možemo pronaći tek ukoliko usmjerimo pogled iznad tjelesnosti u srž čovjeka, u njegovu duhovnost, a tamo vladaju potpuno drugi principi, principi ljubavi, vjere i nade. I primjer za to je svakako i tema ovog našeg današnjeg predavanja. U nadi, protiv svake nade, biti uz osobu s invaliditetom. To je jedan citat, u nadi protiv svake nade,
uzet iz Pavlove poslanice Rimljanima, 4. poglavlje, 18. redak. I mi se pitamo kako može čovjek u nadom se boriti protiv svake nade. I Pavao nam već u sljedećem retku, u retku 19, daje odgovor na to pitanje. Ovdje se zapravo radi o Abrahamu. Znamo svi tu priču iz knjige Postanka, kad je Abraham star, ima suprugu Saru koja je isto tako stara, potomaka nema, nade nikakve nema i njemu Bog kaže: stvorit ću ti potomstvo brojnije od zvijezda na nebu. I Abraham se ne buni, ne prigovara, ne pita, ne postavlja pitanja, nego kaže: nepokolebljivom vjerom promotri Abraham tijelo svoje već obamrlo i krilo Sarino koje je bilo staro i tako dalje. Nije ova nepokolebljiva vjera Abrahamu izišla iz njegovog tijela, iz njegove psihe, nego iz njegove duše, iz njegovog duha, iz duhovne razine. To je jedan poseban dijalog. To je dijalog kakvog mi u Bistri osjetimo. To je dijalog otprilike kakvog je, evo, fra Ante govorio o dijalogu, susretu Marije i Elizabete. Marija dolazi i ništa ne radi, a Elizabeti zaigra čedo u utrobi. To je duhovna dimenzija, to je dijalog duhovne dimenzije s kojim se mi u Bistri susrećemo. Jer većina naše djece zapravo uopće ne razgovara, ne priča. Riječ je o neverbalnoj komunikaciji koja potječe iz dodira, hvatanja za ruku, zagrljaja ili bilo koje takve aktivnosti gdje duh jedne osobe progovara duši druge osobe. Tu dolazi do tog dijaloga duhovne dimenzije. Vjera, nada i ljubav su zapravo neke izvanvremenske milosti, možemo reći milosti. Vjera, nada i ljubav nisu ograničeni grobom, nisu ograničeni ni omeđeni nekakvim životnim krajem. To može posvjedočiti svako od nas koji je bilo kada izgubio neku voljenu, dragu osobu. Znači, odlaskom te osobe s ovog svijeta ne prestaje moja ljubav prema toj osobi. Nada i vjera žive također dalje, jer vjerujem i nadam se da ćemo se opet sresti. Svi oni zajednički trenuci koje nosimo u sebi su naš privilegij zauvijek i na tome možemo biti zahvalni. Pa čak recimo evo iz pogleda ljubavi i sastava ljubavi, jer ljubav svoju istinsku svrhu pronalazi u duhovnoj dimenziji čovjeka, ne u nekoj bolesnoj tjelesnosti ili psihi, možemo reći da je potpuno svejedno je li osoba koju volimo blizu ili daleko. Pa možemo čak reći da iz tog stava ljubavi potpuno svejedno je li ta osoba još živa ili je već u vječnosti. Netko bi mogao možda u svemu ovome kriviti i stvoritelja. Ima i takvih slučajeva. I onda se pita, nije li Bog ovdje napravio neku pogrešku, neku nepravdu, nešto protiv mene, nepravedno. I zapravo tu jednostavno možemo reći da možemo promotriti čovjeka jedino iz te perspektive stvoritelja. Mi zaboravljamo da smo svi stvoreni iz ljubavi i iz želje stvoritelja, ne slučajno. A možemo svoj život ili tuđi život promatrati samo iz perspektive potpune cjeline. Mi odavde odozdo iz ove žablje perspektive iz koje mi promatramo svijet ne možemo nigdje vidjeti cjelinu. Mi vidimo jedan mali dijelić. Jednog dana kad pređemo na drugu stranu bit će nam jasna cjelina. Vjerujemo da hoće. Za sada možemo samo, kao i Abraham, s nepokolebljivom vjerom moliti Psalam 139. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno, što su djela tvoja predivna. Ako mi dopustite da nastavim vlastitim riječima, hvala ti za čudo života koje je u meni, koje ne razumijem, kojem se svaki dan iznova divim
i na kojem sam ti beskrajno zahvalan. Netko od naših roditelja možda može kriviti i samog sebe, neke svoje krive odluke, neke promašaje u prošlosti, a pritom zapravo zaboravlja da je u trenutku začeća svog djeteta on bio oruđe u Božjim rukama da dadne nekome život, da nekom daruje život. I taj život, koliko god bio skroman u svojoj pojavnosti, on je zapravo jedino što to dijete ima i na tome i treba ga čuvati. I kao zaključnu misao na kraju, jedna moja pokojna profesorica znala jako često reći kako najbolji učenici dobivaju najteže zadaće. Pa uzmemo li ovu rečenicu večeras u neko razmatranje, uvijek je krivo postavljati pitanje u bilo kakvoj teškoj životnoj situaciji se mi sad trenutno nalazimo. Krivo je postaviti stvoritelju pitanje zašto se to događa baš meni? Jel se meni netko sad tu osvećuje? Je li to možda kazna za nešto što sam prije učinio? Radije bih sve vas pozvao i sebe osobno da pitamo samog sebe, svaki od nas, kao ispit savjesti u večerašnjoj svetoj misi, u čemu sam ja to, unatoč svojim nedostacima, u Božjim očima najbolji, da mi je Bog povjerio tako teške i odgovorne zadatke. Evo, hvala vam lijepa na pažnji i svima želim zaštitu i utjehu naše Majke Marije.